Poštovani gledatelji, gledate Kroinfo vijesti za 19. studeni. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata organizira 56. znanstveni kolokvij u četvrtak 22. studenog s početkom u 17 sati u prostorijama Zavoda na adresi Laze Mamužića 22 u Subotici. Predavanje će održati Vladimir Nimčević, master povjesničar. U povodu 100. godišnjice završetka jedne epohe u povijesti čovječanstva, koji su na našim prostorima obilježili raspad jednog od najdugovječnijih carstava Europe, Austro-Ugarske monarhije i nastanak takozvanog Versajskog poretka kome je pripala i kraljevina SHS, odnosno Jugoslavija. ZKVH organizira predavanje na temu Subotica u studenom 1918. godine, koje je zamišljeno kao prinos potpunijem rasvjetljavanju jednog od važnijih trenutaka u povijesti Subotice. U povijesnim procesima koji su pokrenuti rujna i listopada 1918. godine u Subotici, bunjevački Hrvati igrali su bitnu ulogu, koja je i dalje slabije rasvjetljena i izolirana povijesna cjelina podložna jednostavnim i uskim tumačenjima. Festival duhovne glazbe, Mokranjčevi dani, Dani hrvatske knjige i riječi samo su neke od manifestacija na kojima je u posljednja dva mjeseca nastupio subotički zbor Collegium Musicum Catholicum. Vodi ga posljednjih 15 godina Miroslav Stantić. On je uvelike pridonio da se Collegium prepoznaje kao veleposlanik hrvatske sakralne kulture u Vojvodini. Među ostalim i zbog uspješnog njegovanja dijela zavičajnih skladatelja. 10 godina je djelovao kao zborić Suvaskrsnuća, kasnije, kažem, kad je prerastao te neke okvire muziciranja, uzeli smo ime Collegium Musicum Catholicum i pripojili društvo Ivan Antunović da djelujemo i danas. Dakle, kažem, naša misija je koncertiranje nastupanjem o prigodima hrvatske zajednice u Vojvodini, te dakle koncertima raznim prigodama, dakle kako u Vojvodini koje organiziraju dakle muzičke udruge, kao i evo ovi festivali, te promocije knjiga, izložbe i takve stvari. Važno je to reći, dakle od nastupa do nastupa biramo repertoar. Svakako da je na našem repertoaru jako bitna značajka dakle skladatelji iz Vojvodine. Tu je prije svega zavičajni skladatelj Alba Vidaković, koga stavljamo dakle u jednu žižu našeg repertoara, ali djelujemo i skladatelje poput Loranda Kilbertusa, Stanislava Prepreka i Josipa Andrića, koji su dakle neki kompozitori koji su obilježili hrvatsku glazbu, a porijeklom su iz Vojvodine. Dakle, mi smo u tom svom nekom postojanju izveli mnoge praizvedbe ovih kompozitora i to je ono što ovaj zbor u stvari čini posebnim, nekako promovirati one skladatelje koji su iz Vojvodine, dakle i prezentirati ih onim drugim, na drugim mjestima gdje se ta glazba ne bi čula. U subotu 17. studenog u Bačkom Monoštoru organizirana je manifestacija pod nazivom Divanim Šokački. Tema ovogodišnjeg događaja je bila Badnje veče, te su članovi Kulturno-umjetničkog društva Hrvata Bodrog, koje je i organizator, priredili prigodan igrokaz na Monoštorskoj ikavici. Predsjednik društva Željko Šeremešić govori o počecima ove manifestacije. Manifestacija Divanim Šokački dobila je svoje prve inicijalne neke iskrice kad smo počeli pisati ili kad smo počeli razmišljati o tome da se može naš govor pokazati ili iskazati na našoj ikavici i da to bude ona izvorna, originalna ikavica, a da ćemo neke sve primjese pokušati odbaciti koliko gotovo budemo mi mogli ili tili ili bili za to sposobni, pa da to predstavimo na neki originalan način u nekim situacijama gdje smo se skupljali nas 20-ak posli mise, kad bi skupljali žene koje su se vraćale s mise i pričali sa njima i njima divanili naše pisme i organizirali igrokaze ili skečeve gdje smo mi pokazivali onako kako su naši stari divanili, razmišljali i živjeli. Cijenjeni gledatelji, gledali ste današnje Kroinfo vijesti. Hvala vam na pozornosti.